Ej, ljudi, kupio sam sat za samo 2 dolara. Evo ga, baš je cool. A kakav je? Pogledajte u nastavku. Da, dobro ste čuli, kupio sam ovaj sat za samo 2 dolara na AliExpressu. Dobro, nije neka cijena, jer realno ti ne vrijedi više, vrijedi možda koji dolar više, ali evo, i znate želje, kupio sam sat da vidim koje kvalitete ovaj sat koji košta samo 14-15 kuna. Možete primijetiti da je to vrlo, vrlo sličan sat, vrlo popularnom satu Casio F91 W, kao što i ovdje piše F91 W, naravno ne piše Casio, ali je veoma, veoma sličan. I koliko sam primijetio, ima istu funkcionalnost kao i original. Možete kupiti i metalni u više boja ili ovako silikonski kakav sam ja kupio. Inače, volim satove i imam i od originala do kopija. Sjećam se kad mi još i mama kupovala satove na placu po 120 kuna, 150, i bili su sasvim ok. Evo ga, znači, što ima od funkcija? Od funkcija ima, znači, kad stisnete tipku mode, alarm i štoperica. I naretavanje vremena. Sam prikaz prikazuje, može biti 24 sata ili PM, AM. Prikaz vremena pokazuje koji je dan i datum. Također možete uključiti i svjetlo, ali moram priznati da je stvarno slabo. Vidite, mala točkica. To je fakat sam razočaran, jer kad sam kupovao satove na placu, kad ste uključili svjetlo, cijeli ekran je zasvijetlio, bilo u zeleno ili plavo, i stvarno je funkcioniralo svjetlo. Ali što se tiče ovoga, baš sam malo, malo razočaran. Mogu se ipak malo jače svjetlo staviti, kao što vidite, samo malo sa strane lijeve zeleno svjetlo, i to je to. Tako da, kad uključite svjetlo po noći, mislim da se ne bu ništa vidjelo koje vrijeme, tako da je svjetlo beskorisno, ali sat kao sat funkcionira normalno, ne kasni. Imate štopericu, alarm, znači za kome ne treba neke specijalno, a želi ovako imati vintage izgled popularnog Casio sata, može kupiti ovaj AliExpress za 2 dolara. Ak ne, može kupiti čak i bolje original, jer mislim da čak i niti original nije preskup. Ali sve svemu ne loš sat. Što se tiče po pitanju vodootpornosti, nije vodootporan, mada ja sam ga otvorio, vidite da fali par šarafića. Ja sam njega otvorio, ima gumicu, ali to je sve nekak šlampavo napravljeno, tako da ja ne bi sad stavljao u vodu. Iako ga stavite, ako se neke pokvari, niste puno izgubili. Evo, to bi bilo to. Ako vam se svidio video, bio bih ja zahvalan na subscribe-anju na moj kanal, stisnite zvonce i komentirajte. Pozdrav!